policijski skup. Ovo je prosvjed za zeleni Zagreb. Maknite se od ovuda. Dosta je. Ajmo. Nemoj molit, nije ni jedini mjesto. Ali ljudi su, pazi, ljudi su tražili određena pitanja i ja sam došao u političkom. Ja moram odgovarati na pitanja, u čemu je problem? Ali ne skupljam vodove, ja nisam došao skupljati vodove, ja sam došao na prosvjed. Prema tome, ja ne znam u čemu je problem. Kao kreću s očima? Staj, ajde, ne, nemoj s tim. Ovdje ispred ljudi i korištenje nas za političke ciljeve vaše, zaboravite. Dosta je. Imali ste priliku jedan put, dva puta, tri puta, koliko prilika želite? Pa nije